Dobar dan. Današnju konferenciju za medije sazvali smo kako bismo ukazali na porast populacije mladih kada je u pitanju dijagnoza poremećaja spolnog identiteta. Bila je sjednica Odbora za zdravstvo na kojoj sjednici su stručni ljudi upozorili na značajan porast tog trenda, rekao bih. Da bi nakon toga uslijedila jedna strahovita hajka na ljude koji se bave tom problematikom, pogotovo recimo na našega člana koji će vam se malo kasnije obratiti, gospodina Hermana Vukušića, čovjeka koji dugo se bavi tom problematikom, sigurno jedan od najkvalitetnijih u Hrvatskoj. Znači, i nedavno ste vidjeli članak u Telegramu gdje doista na jedan brutalan način, isto tako gospodin Vukušić izvrgnut kojekakvim napadima, uvredama, da ne kažem. Nedavno i gospodin Peđa Grbin isto tako rekao, izvrćući naravno znanstvene činjenice, on znanost jednostavno želi podrediti populizmu, političkom populizmu, malo znao problematiku o kojoj govori, ali eto on je sebi uzeo za pravo da govori. Uglavnom ono što je bitno, činjenica da je u Republici Hrvatskoj došlo do znatnog porasta broja takvih osoba, mladih osoba koji imaju dijagnozu poremećaja spolnog identiteta. Oni su u problemu, mi smatramo da na taj trend treba upozoriti, da treba upozoravati čak unatoč svim problemima, a problemi su znatni. Znači, oni s druge strane, nazovimo ih tako, koriste svaku priliku kako bi, recimo, nas koji upozoravamo na taj trend gurnuli u nekakvo polje, da su to napadi na LGBT populaciju i slično i tako dalje. Naravno što nije točno. Dakle, na našoj strani je znanost, činjenice, istraživanja, znanstvena istraživanja, a na njihovoj strani je ništa drugo nego običan politički populizam. Ja bih sad dao riječ gospodinu Hermanu Vukušiću, koji doista o ovoj problematici zna dosta. Jedan je od prvih koji se počeo baviti tom problematikom. I evo, Hermane, izvoli. Hvala, mogu ja slobodno odmah krenuti. Ja bih evo ga nakon Ivičinih uvodnih riječi volio pročitati uvodnik koji možete naći na stranicama CGM-a iliti u slobodnom hrvatskom prijevodu, udrugu za znanstveno, odnosno dokazima utemeljenu rodnu medicinu. I sada, na uvodnim stranicama te udruge koje okuplja niz međunarodnih stručnjaka multidisciplinarnih sa područja medicine, psihologije, sociologije, povijesno, rodna disforija iliti transrodnost laički rečeno, koje se manifestira i poglavito u prepubescentnih dječaka, odnosno u jako malom broju, ili srednjovječnih muškaraca. Međutim, mi do sada vidimo jedan izraziti sociodemografski pomak u toj populaciji, osim ogromnog porasta broja u cijeloj Europi i svijetu. To više nisu muškarci, odnosno mali dječaci, nego su to sada poglavito djevojčice, adolescentice, odnosno tinejdžerice. Veliki broj ovih djevojčica o kojima pričam ima, mi to kažemo u medicini komorbidno, a to znači stanja koja se pojavljuju uz transrodnost, problema sa teškoćama kao što su depresija, tjeskoba, neurodivergentnih poremećaja itd. Prošle godine, odnosno proteklih godina, isti trend uočili i na KBC-u Zagreb i o tome održali koncem prošle godine 2 stručna sastanka na klinici za psihijatriju, stručna kolegija. Veliki broj svjetskih znanstvenika misli da se radi o društvu, kulturološki, socijalni, kao što su utjecaj pop kulture, utjecaj agresivnih aktivističkih organizacija, utjecaj vršnjaka, utjecaj medija, utjecaj određenih agendi, bit ću slobodno reći, koje ja nazivam rodna ideologija, dovede do toga da veliki broj ove djece, a za koje smo rekli da ih prati cijeli niz duševnih poteškoća, u promjeni svojega spola nalazi smjer, nalazi spas. Koliko je to krivo, pokazuje činjenica da su u zadnjih 2 godine veliki broj europskih zemalja zabranile bilo kakve medicinske intervencije u postupku promjene spola za djecu mlađu od 18 godina,
a među njima bih svakako izdvojio transfobne i homofobne zemlje kao što su Norveška, Švedska, Finska i Nizozemska. U svim tim zemljama te odluke donesene su na razini Ministarstva zdravstva i sramotno je da se u Hrvatskoj na ovo čak ne može održati jedna javna diskusija i da oni koji zagovaraju suprotni stav bježe od ove teme i ne žele se suočiti argumentirano u bilo kakvom razgovoru. Ja sam osobno prozvan da sam ubojica djece, da sam ksenofob, da sam homofob. Ne znam kakve sve epitete nisam podnošio, mene to osobno ne tangira. I ovo je već treći puta da ja otvaram među prvima jednu javno zdravstvenu temu. Kad sam otvarao za PTSP također sam bio nestručan pa se pokazalo da sam bio u pravu. Kad se pokazalo za samobojstva hrvatskih branitelja, isto su mi govorili da lažem, pa se pokazalo da sam bio u pravu. Nažalost, pokazat će se i sada da smo svi mi ovdje koji stojimo i po ovom pitanju u pravu. U međuvremenu se, što je tragično, direktno hrvatskoj djeci radi klinička šteta. Klinička šteta koja je suprotna preporukama čak i najvećeg hrvatskog strukovnog tijela, a to je Hrvatski liječnički zbor, koji je već prije nekoliko godina dao preporuku da se medicinske intervencije u postupku spolne tranzicije u Hrvatskoj ne bi smjele raditi prije 18. odnosno 21. godine života, ovisno o stupnju životne zrelosti. Ovakvi napadi nastavili su se i u svibnju kada je u Splitu održan kongres u organizaciji Katoličkog bogoslovnog fakulteta i Hrvatskog liječničkog društva. Tada su organizatori morali maknuti najavu programa nekoliko tjedana sa društvenih mreža, a nastavljaju se i sada jer sljedeći tjedan su 18. psihijatrijski dani na kojima opet netko želi da se o ovome ne govori. O ovome će se govoriti. Mi ćemo tražiti hitan prijem kod Ministarstava zdravstva i znanosti na temu ove blokade informacija i širenja slobodne znanstvene misli, a ja ću zamoliti sve one koji nastupaju u ime LGBT zajednice i predstavljaju se kao njihovi spasioci. Molim vas, kada napadate nas koji hoćemo otvorenu i javnu i zdravstvenu diskusiju, postupite samo sukladno priručniku za medijsko izvješćavanje o LGBT pitanjima, koji na preko 100 mjesta citira toleranciju i snošljivost, a ja konkretno želim da se mene tretira i moja izlaganja i mojih kolega sukladno dokumentu koji oni isto često citiraju, a to je Europska konvencija o ljudskim pravima, konkretno članak 10 koji kaže: sloboda izražavanja. Svako ima pravo na slobodu izražavanja, to pravo obuhvaća slobodu mišljenja i slobodu primanja i širenja informacija bez ideja i miješanja javne vlasti, odnosno medija. Evo, hvala lijepo.